Još maline iz vlastitog vrta, pa primamljive borovnice i to je to. Dobro izgledaju. Ma izgledaju sjajno, voćne košarice s bečkim glamurom i slavonskim štihom. Darovita Marijela majstorski je zanat ispekla u prijestolnici slastica, Beču, ali srce ju je vuklo u domovinu. Pekla sam za kraljeve, careve, ali želja mi uvijek bila da se vratim tu u Hrvatsku, tu u Brestovac. I evo, prije 4 godine sam odlučila i stigla i hvala Bogu, tu sam. Hrabru odluku mlade poduzetnice podržali su i roditelji. Zajedno su se vratili. Znate, emocije dođu, to rijetko koje se desi da djeca tamo odrastu i da završe školovanje i da žele se vratiti u Hrvatsku. Gdje na sreću malom obrtu slatki posao cvjeta. Narudžbe stižu odasvud pa će se širiti. U Brestovcu planiraju otvoriti moderni pogon i slastičarnicu. I radim na papire već 1,5 godine i to se dosta odužilo. Jedino to mi malo žalosti jer jednostavno neki ljudi ne radi sa odgovornostom prema svom poslu. Ona svoje obožava i neće tako lako odustati. Nakon bečkih i druge poznate slastice priprema su miječem. Naravno, i domaće iste, kažem, slavonski svatovi bez mađarice ili bez breskice jednostavno ne mogu proći. Kao ni dan bez obiteljskog druženja i planiranja, bilo bi uistinu šteta da poduzetni duh i Marijelinu kreativnu energiju ugasi troma hrvatska birokracija.